Pozdrav, ovdje je Spektor Mati. Danas pred nama imamo upreljenu Opel Insigniju sa 1.6 dizelskim motorom snagom od 100 kW. Auto je inače sve servisirano u ovlaštenom servisu. Nema nikakvih većih oštećenja, niti tragova udubina od tuče. Imamo evo samo ovako par sitnica. Auto smo isto tako prošli s uređajem za mjerenje debljine laka, te utvrdili da je sve u prvom laku, znači tvornički lak. Sad ću vam pokazati kako to u praksi izgleda. Znači sve do 150 mikrona je tvornički lak, evo kao što vidite. Auto je isto tako iznimno prostoran, ipak je reč o limuzini. Sad ću vam pokazati prtljažnik da vidite. Evo, ovdje ispod imamo kit za krpanje guma. Prije nego vam pokažem dalje interijer, rekao bih vam izvana da od opreme imamo stražne parking senzore, ove lijepe alu felge. Isto tako imamo naprijed ksenon prednje farove, isto tako imamo prednje parking senzore i prednja svjetla za maglu. Ja sad ću vam pokazati kako se preklapa stražnja klupa. Prije toga bih vam rekao da imamo ovdje naslon za ruke. I evo, ovdje se preklapa. Ovako. I dobije se sve u jednoj ravnini. Sad ćemo pokazati kako auto radi. Auto smo isto tako prošli s uređajem za dijagnostiku, te utvrdili da je sve u redu. Od opreme iznutra bi vam izdvojio ovdje navigaciju. Imamo ovdje kao što vidite park senzori rade. Imamo dvozonsku automatsku klimu. Imamo grijanje sjedala. Imamo tempomat. Imamo automatsko paljenje svjetala. Automatsko paljenje brisača. Unutrašnje ogledalo koje je automatski zatamnjujuće. Auto ima kao što vidite 134.584 km pređenih, što je malo kilometara za auto koje je 2016. godište. Svi podizači prozora su na struju i vanjska ogledala su na struju, isto tako su isklopiva kao što vidite. Auto će danas biti oglašen na našoj Nestor platformi, gdje ga možete vidjeti i dogovoriti se za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao neoinspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!